Dakle, onaj srednji sloj koji je stup svakog društva, koji, to su ljudi koji imaju takve prihode da mogu te stanove održavati, plaćati najamninu, ali ne mogu izdržati pritisak iznajmljivanja stanova na tržištu. Dakle, takve ljude ćemo maknuti iz stanova, a uselit ćemo ove socijalne slučajeve koji niti mogu održavati, niti mogu plaćati najamninu, to ćemo mi raditi. Dakle, mi smo već navikli da uvozimo u Hrvatskoj sve i svašta. Uvozimo od čačkalice do češnjaka. Ali gospodin Tomašević sad razvija jedan novi modus, dakle, on će uvoziti socijalne slučajeve u grad Zagreb i staviti ih na leđa Zagrepčana. To je politika kojom se želi isprazniti Zagreb od Zagrepčana. To je politika koja izaziva kaos, ruši stupove društva. Gospodin Tomašević je vrlo uspješan u stvaranju tog kaosa u gradu Zagrebu. Pa kad bude svom nalogodavcu htio predočiti svoje dobre rezultate rada, predlaže mu da mu pokaže i ovu sliku. Dakle, to je slika dječjeg vrtića Dubrovkin trg. Dakle, dječji vrtić kao iz bajke o Trnoružici. Žbunje i trnje. Dakle, Zagreb je zapao u jedan stoljetni san. Samo što ćemo se mi probuditi, nadam se, za godinu i pol i nastaviti živjeti i raditi u Zagrebu, a ne više uništavati i činiti zlo gradu i nama samima. Hvala lijepo.